Teško je Meštroviću danas. Teško je Meštroviću, nama ne bi trebalo biti teško jer zanimljiva je konferencija pred nama. Tako je, na redu nam je najaviti NZEB i MIB, novu stvarnost konferenciju o zelenom, o čemu se zapravo radi. Reći će nam naši jutrošnji gosti. U studiju pozdravljam Petru Škevin, predsjednicu Upravnog odbora Hrvatskog savjeta za zelenu gradnju. Dobro jutro, dobrodošli. I američki pisac i govornik Matt Crawford. Good morning. Grokov, okay. Grokov, and good morning and welcome. Good morning. Dakle, zašto je tu i gospodin Grokov? On će biti jedan od govornika, ali treba reći da je američko veleposlanstvo pokrovitelj konferencije. Tako je, između ostalih partnera koji isto tako sudjeluju na konferenciji. E sad za početak, što je to NZEB, što je to MIB? Da, to su kratice iz građevinskog svijeta. NZEB su zgrade gotovo nulte potrošnje energije, a BIM je Building Information Modeling ili Management. E sad ću malo objasniti. Može, ali za početnike. Naravno, u svakom slučaju. Zgrade gotovo nulte potrošnje energije su nešto što je danas naša stvarnost u Hrvatskoj, a naravno i u Europskoj uniji. Sve nove zgrade u Republici Hrvatskoj od početka ove godine moraju biti projektirane po tom sustavu, ako su u vlasništvu države, odnosno jedinica lokalne samouprave. A od početka 21. godine bit će standard za sve nove zgrade u Republici Hrvatskoj. Intencija Europske unije sukladno programu Horizont 2020 je smanjiti utjecaj, negativni utjecaj zgrada na okoliš i naravno na zdravlje ljudi. I vezano za to, znači, uvodi se za nove zgrade novi model po kojem se teži da zgrade koriste što manje energije, a pored toga je cilj da 30% energije koje se koristi u zgradama bude iz obnovljivih izvora energije. Ja sad ne bi dalje ulazila u tehničke karakteristike, ali to je svakako tema sutrašnje konferencije, jer je ona namijenjena stručnoj javnosti, znači sudjelovat će arhitekti, građevinari, isto tako inženjeri elektrotehnike i strojarstva koji sudjeluju na projektiranju tih zgrada, ali isto tako developeri, investitori, financijeri, znači bankari, odvjetnici, svi koji sudjeluju u projektima razvoja nekretnina. A glavni govornik na sutrašnjoj konferenciji je gospodin Grokov. Govorite o novoj stvarnosti, o čemu je riječ? The new reality is really we call it redesigning civilization, and I think nova stvarnost Petra kind of undersells the importance of this conference. Novi korak u civilizaciji, mislim da je Petra već na neki način to i objasnila. Znači, mi znamo što nam nalaže klimatski sporazum iz Pariza, to je zapravo bolja budućnost za našu djecu. Imamo određene ciljeve do 2030. i tako dalje. I moramo se zapitati kako će naša djeca živjeti. Moja najmlađa kći će slaviti 100. rođendan 2114. godine. Tako da, blizu su te godine i važno je promišljati na koji način možemo promijeniti našu stvarnost, a da se udaljimo od pogrešnih načina potrošnje energije, posebice u smislu zagrijavanja naših dojmova, na primjer. Ali moramo se pitati i što učiniti da bismo postigli dekarbonizaciju, na primjer. Kod nas u Michiganu, gdje ja živim, postoje velike temperaturne razlike. Znači, zimi temperature dostižu minus 40, ljeti plus 35, tako da mi sada gradimo selo u kojem će se, unatoč takvim ekstremnim temperaturnim razlikama, moći postići zagrijavanje domova koje će biti zapravo na bazi nulte potrošnje energije. Ali tu ćemo organizirati i vrtove, znači vi ćete imati lokalnu proizvodnju.
stupnju hrane i svi oni koji ondje stanuju imat će unaprijeđeni život. Dakle, govorimo o održivoj gradnji, o održivom životu gdje svi možemo iskoristiti sve benefite takvog života. Pročitala sam negdje da ste vi zaslužni za obnovu najstarije zgrade u Sjevernoj Americi. O čemu je to bilo riječ? Zapravo je riječ o mojoj kući koja je sada stara 120 godina i ona je bila izgrađena tankim zidovima, dakle gradilo se na jedan totalno drugi način. Mi smo htjeli sačuvati, stilski poštovati tu gradnju tako staru, ali ipak postići nultu stopu potrošnje energije. Tako da smo postigli zagrijavanje koje je doista putem te toplinske pumpe osiguralo jako ugodno grijanje, ali recimo nismo dobili nijedan račun za potrošnju struje od 2011. godine. I danas želimo stvoriti svijet kojem se doista poštuje naš ekološki sustav i imamo pročišćivače vode, imamo energiju za zagrijavanje i za struju koja je doista od koristi za sve sudionike u našem životu. To je neki krajnji cilj i na to se želimo usredotočiti. Greta Thunberg u Švedskoj, koja je pokrenula zapravo globalni pokret, kaže da na pitanje kako ćemo riješiti tu krizu u klimatskim promjenama, ona kaže to je već riješeno, sve nam je na raspolaganju, samo je pitanje volje. I moja je kuća samo mali primjer u jednoj lokalnoj zajednici, ali doista možemo učiniti mnogo da bismo napravili, stvorili bolji život za našu djecu. Prosvjede koje ste spomenuli održani su i u hrvatskim gradovima. Spomenuli ste na početku Building Information Modeling koji je postao standard u svijetu. Gdje smo mi na tom putu? Možemo li mi doći do svjetskih standarda ili smo još miljama daleko? Kako primijeniti sve to što je pametno i dobro? Pa, to je svakom slučaju izazov za hrvatske arhitekte i druge inženjere koji sudjeluju u projektiranju, ali isto tako i održavanju zgrada. Znači, BIM je, u stvari može se pogledati sa dvije strane, ili kao tehnologija, odnosno čisti softver, ili kao metodologija. U svakom slučaju, ovako, ja ću to sad laički pokušati objasniti, znači to je softver u kojem se projektira zgrada, ali u kojoj se unosi niz elemenata i u samom izvođenju zgrade, ali ono što je isto jako važno i u samom životnom vijeku zgrade. Znači ideja je da imate softver u kojem je cijela zgrada nacrtana sa svim elementima i ako se dešavaju nekakve izmjene da se onda mijenjaju, a prvenstveno služi ne isključivo za projektiranje nego i za održavanje zgrade. Ali ono što mi često zaboravljamo, pogotovo u nekakvim početnim kalkulacijama investicije u zgrade, je cjeloživotni vijek zgrade. Upravo, evo i Meti spomenuo, ili nepostojanje ili niže cijene energenata, odnosno računa za energente. Znači, važno je sagledati zgradu od dana kad ste počeli planirati i projektirati do dana kada je eventualno zamišljeno njezino rušenje. To je po nekakvim našim standardima obično oko 100 godina, tako da je to vrlo dug period. I najvažnije je upravljanje zgradom, znači tokom korištenja, jer mi tokom korištenja isto tako proizvodimo puno otpada koji se treba reciklirati. Isto tako jednog dana zgrade kad se ruše, otpad se treba zbrinuti na odgovarajuće, znači građevinski otpad. Isto tako je pitanje korištenja vode, energije, topline koja zgrada isto tako pušta u atmosferu, znači smanjenje toplinskih otoka. Imamo jako puno elemenata zelene grade, to je danas i e-mobilnost, znači električne punionice za automobile u zgrade, mjesto za bicikle gdje da bi se stimuliralo da stanovnici i zaposlenici koriste bicikle.
niz drugih elemenata koji čine zelenu gradnju. Ja se ispričavam, skoro ste me nasmijali sad kad ste rekli da kada se zgrada projektira, da se treba misliti o tome kako reciklirati materijal kada bi se jednog dana rušila. Ja mislim da smo mi još jedno 5 stoljeća barem do toga, jer za jutro sam prolazio recimo svojim kvartom, vidio sam da ljudi odvajaju recimo plastični otpad koji se u Zagrebu ne odvozi, tako da govoriti o zgradi koja će se danas izgraditi, a za 100 godina srušiti i reciklirati, ja mislim dobro, da to ali, još to je nije važno. Ni blizu u Hrvatskoj. Gospodin Grokov je tek došao u Hrvatsku, tek će prošetati centrom grada, vidjet će naše lijepe zgrade i fasade pa će donijeti svoj sud, no osim sudjelovanja na konferenciji još ćete održati jedno predavanje. Yes. Yeah, and I think it's exciting. And it's like you said, we need to recycle our buildings too. Jako je to uspodivo. Dosta treba razmisliti i o recikliranju naših zgrada. Mi smo izrazito ponosni na Nikolu Teslu, recimo, i tvrdimo da se struja i rodila u Hrvatskoj. Tako da treba o svemu tome promišljati. Vi imate tu tradiciju. To je nešto o čemu ću ja govoriti. Dakle, promjena pravila gradnje, zato što je to ono što pokreće promjenu. Kada mi izgradimo zgradu koja ima predviđeno mjesto za plin, za plinsko centralno grijanje, na primjer, onda je ta zamisao sasvim drugačija. To znači da ćemo mi to morati mijenjati. Do 2030. godine trebali bismo se prestati koristiti plinom za zagrijavanje naših zgrada. Tako da treba prijeći na struju, evo, to je jedno od tih pravila. Kao što vidimo da se događa sada u industriji prometa sa Teslinim automobilima i to je puno bolje. Tesla je naš, a mi smo jako daleko od još od cijele te priče. Da, i mislim da struju je izmislio tek kada je otišao iz Hrvatske, ali dobro, o tom potom. Tko će biti još govornici na konferenciji? Ovako, ja bih se možda vratila na ovo drugo što ste pitali Meta vezano za druga predavanja. Imate još 30 sekundi. Može, znači preko sutra imamo osim konferencije jednu edukaciju na kojem sudjeluju polaznici GB Pro-a. To je jedan sustav edukacije koji organizira Hrvatski savjet za zelenu gradnju. I isto tako sudionici projekta jačanja kompetencija u zelene gradnje među studentima i svim profesionalcima. Tu smo izrazito ponosni, to je projekt sa Hrvatskim inženjerskim savezom i veselimo se. Hvala vam gospodine Grokov, gospodin Škevin, hvala lijepa vijesti na Hrvatskom. Hvala vam.